Pa gledajte, to smo uvijek govorili da obnova od potresa mora biti suradnja između ministarstva i grada Zagreba. Ministarstvo, odnosno Vlada Republike Hrvatske, kao što vidite, povukla rekordna sredstva za obnovu grada Zagreba. Nakon što se dogodio ovaj novi potres na Banovini, još je produžen i rok za iskorištavanje tih sredstava. Kao što vidite, sredstva su iskorištena. Naravno da je u hodu tu bilo puno problema, jer nije isto obnavljati neko ruralno područje kada ga zadese potres i jednu europsku prijestolnicu koja je muzej kulture, kao što je grad Zagreb i kako su sve srednje europske prijestolnice. Prema tome, da, vremena je proteklo dosta, ali jednostavno u datim okolnostima napravljeno je sve što je moglo. Ono što je odlično i zbog čega to više, koliko vidim, nije ni tema u oporbenim redovima, je da novac ne da je potrošen, nego je potrošeno i više od onoga što smo u toj omotnici dogovorili, da se novac u tu svrhu troši i iz druge omotnice, takozvanog nacionalnog plana oporavka i otpornosti, i da će grad Zagreb uistinu i Banovina nakon ovoga potresa biti i ljepši, a i protuposredno daleko otporniji nego što je bio. Jer mi ove sredstva, to je praktički presedan u Europskoj uniji, nismo trošili samo za sanaciju postojećeg stanja, nego i kako bi podigli protupotresnu zaštitu na jednu veću razinu. Prema tome, mislim da je Vlada Republike Hrvatske tu jedan dobar ogled i primjer uopće u Europskoj uniji i Europskoj komisiji, a to i znate, kako bi zapravo ta sredstva u slučaju takvih prirodnih katastrofa trebalo i koristiti. A opet ću vas podsjetiti, protiv tog istog Fonda solidarnosti, vjerojatno ste izvještavali o tome, su se tadašnji aktivisti platforme Možemo vezali ispred Hrvatskog sabora, tražili nekakve fantomske večere, jer su govorili da od ovoga neće biti ništa. Nažalost, oni danas to zaboravljaju ponovo napomenuti. Da, mi se više rekli da je na javne institucije, govorim više na obiteljske kuće, jer i dalje ta obnova ne ide zadovoljavajućim dinamikom. Gledajte, dok je itko iz Republike Hrvatske, iz svoga doma, ta obnova naravno da ne ide onako kako bismo željeli, ali evo, od ove zime više niko neće biti u kontejnerima. Ta obnova dobiva svoj novi zamah, ja uistinu vjerujem kako će to sve biti onako kako treba, ali opet kažem, zbog realnih okolnosti je čitav taj proces bio malo dulji, kažem, to bio ne jedan potres, nego dva potresa, taj drugi potres je dodatno oštetio i grad Zagreb i uistinu, evo, ono što je dobro, sredstva za javnu obnovu su u potpunosti iskorištena, kao što i vidite, velik je zamah u obnovi i privatnih kuća, odnosno privatnih nekretnina. Pa gledajte, ta suradnja na početku nije bila adekvatna jednostavno zato što gradska uprava nije znala što treba raditi. Koliko god su se oni izvlačili na ovo i ono, jednostavno ta suradnja je bila, mi smo dobivali informacije kako jednostavno kašnjenje u svemu bilo prisutno, jednostavno jedno opće, sveopće nesnalaženje. Međutim, kad su dopustili državnim institucijama da im objasne šta tu treba napraviti, onda je ta čitava intenzitet.